Evo, gospodo, čuli ste gospodina Damira Zorića. U osnovama rekao je sve. Ja bih više volio odgovarati na vaša pitanja nego držati pledoaje i docirati, ali doista želim reći nekoliko stvari prije nego počnu vaša pitanja, jer sam prateći izvještavanja različitih medija utvrdio da velika većina ljudi koji pišu o ovom, nazovimo ga, sukobu u Dinamu, zapravo vrlo slabo poznaju ono o čemu pišu ili govore. Pa ću vam reći ovako. Statut na koji se pozvao gospodin Zorić, prije svega nadzorni odbor ima prema statutu, probat ću vam to citirati, nadzorni odbor, članak 41. prva i osnovna točka, skrbi o provođenju odredbi statuta i općih akata kluba, financijskom poslovanju kluba te raspolaganju njegovom imovinom. To je po statutu zadaća nadzornog odbora. Dakle, posve je jasno da smo se u ovoj situaciji, nadzorni odbor je morao donijeti svoj stav i morao je donijeti svoje mišljenje. I on ga je donio u obliku zaključaka kojeg sam ja inzistirao da budu podijeljeni svim medijima i sigurno su vam svima bili dostupni. Drugo, želim reći par riječi o samom statutu. Neki ljudi govore o tom statutu da, odnosno o statutu Dinama, da je to jedna šalata, jedan loš statut, da je nedemokratski, da je ovakav, da je onakav i tako dalje. Svi ti ljudi govore o starom statutu Dinama koji je bio na snazi 20-ak i više godina i koji je doista bio takav kakvom ga se ocjenjivalo. Em nedemokratski, em netransparentan, em šalata, em 100 puta dorađivan, dopunjavan, izmjenjivan i sve ostalo. Statut Dinama koji je danas na snazi donesen je u prosincu 2018. godine, znači prije 4 godine. Prije 4 godine. On je izmijenjen i dopunjen još jednom 2020. godine, znači prije 2 godine. I taj statut je legalan i legitiman. Dakle, registriran i u Ministarstvu uprave i u Gradskom uredu za opću upravu. Njegov model upravljanja klubom je takav model kakvog smo izabrali, kakvog su ljudi koji predstavljaju i koji zastupaju građansku udrugu GNK Dinamo, izabrali. Naravno, uvijek postoje oni koji će tvrditi da može biti drugačiji, da može biti ovakav, onakav. Oni koji su s tim modelom upravljanja zadovoljni i oni koji s tim modelom upravljanja nisu zadovoljni. I jedno drugo je legitimno. No, statut je takav kakav je, on je legitiman i on je legalan. Primjerice, kada se sastavljao novi statut, dakle prije 4 godine, u njega su ušli određeni kriteriji koji do tada nisu bili, kao primjerice. U skupštini se obavezno nalazi 8 članova skupštine koji su iz redova povjerenika. Ti povjerenici se na svakoj skupštini potvrđuju, to su ljudi koji su u proteklom razdoblju od godine dana, od skupštine do skupštine, učlanili najviše članova u klub. To je kriterij. Drugo, uveden je kriterij da članovi skupštine moraju biti članovi kluba najmanje 5 godina uzastopno u kontinuitetu,
da bi na taj način se osiguralo da u skupštinu ne mogu ući neki ljudi s ceste po ko zna kakvim kriterijima, željama, vezama i sl. Treće, u toj skupštini, gospođe i gospodo, sjede i legende kluba, kao što su Marijan Vlak, Marijan Čerček, Stjepan Deverić i još mnogi koji su, nažalost, nas, još neki koji su nas, nažalost, u par zadnjih godina napustili. Dakle, nisu to nikakvi ljudi po babi i po stričevi. I znate šta je interesantno? Sve ove klubske legende koje sam nabrojao, koji su članovi skupštine, glasovali su za taj zaključak skupštine o razrješenju člana uprave. Ono što je meni nepojmljivo, doista nepojmljivo, za svakoga ko se poziva na demokraciju, je to da je temeljna postavka demokracije je poštivanje volje većine. Odbiti poštivati volju većine je antidemokratski potez par excellence. Meni nepojmljiv i neshvatljiv. Kakve god motivi iza toga stajali. E sada dolazimo i želio bih reći nešto o tome. Dakle, ne želim ponavljati ono što je rekao kolega Zorić. Prekršene su odredbe statuta, nadzorni odbor je po svojoj dužnosti morao se sastati, to je utvrditi da se to doista dogodilo i donijeti svoje zaključke. Ponavljam, svi ste sa njima upoznati na moje inzistiranje. Bilo je otpora u klubu da se to ne pošalje medijima, međutim, eto, inzistirao sam da svi to dobe i da svi mogu to pročitati i iz toga izvlačiti svoje zaključke. Ako mogu i smiju izvlačiti zaključke ili imaju neku vrstu naredbe kako ti zaključci moraju izgledati. I to je sve što se tiče mene kao predsjednika nadzornog odbora. Iskoristit ću ovdje priliku da kažem nešto i u svoje osobno ime. Dakle, ne kao predsjednik nadzornog odbora, nego kao Miroslav Rožić, čovjek koji je 18 godina u Dinamu, u različitim tijelima kluba, od izvršnog odbora, a zadnjih 5 godina predsjednik nadzornog odbora. U tih 18 godina mogu se pohvaliti da je Dinamo osvojio 17 titula prvaka i da je u zadnje 4 godine postigao najveće uspjehe u posljednjih 50 godina postojanja kluba. To su činjenice, neprijeporne. Koja je priroda zapravo ovog sukoba, recimo, i o tome nekoliko riječi? Ja ću sada govorim, ponavljam i naglašavam u svoje osobno ime. Priroda tog sukoba je zapravo u tome da su se sukobile dvije struje unutar kluba. Jedno su ljudi koji su iz posve nepoznatih razloga i motiva, mogu o njima samo nagađati, nakon najvećih uspjeha u posljednjih 50 godina, na izvršnom odboru odlučili mijenjati nešto, mijenjati sportsku politiku kluba koja je zacrtana, jasna i koja ima svoju viziju i koja je konačno zapisana u programima koji se donose na svakoj skupštini, u programima
sportskim i financijskim programima kluba. Postoje doista dvije sukobljene struje u Dinamu i meni je zbog toga izuzetno žao. Zašto mi je žao? Zato što će se to neprijeporno odraziti na klub u cjelini, na igrače, na trenera, a onda to znači i na sportske rezultate. To je neminovno i zato mi je izrazito žao. Međutim, postoje dakle dvije struje. Jedno je ljudi postoje ljudi sa vizijom koji žele i to vizijom održavanja kontinuiteta tih najvećih uspjeha Dinama o kojima sam govorio u posljednjih 50 godina, a naročito je to izraženo zadnje 4 godine. I postoje ljudi koji se grčevito bore za zadržavanje svojih funkcija i privilegija, pa idu čak do toga da ignoriraju, negiraju temelj demokratičnih postupaka i da krše statut kluba kao najvišeg upravnog akta kluba. Ove prve ljude vi kolokvijalno iz razloga vjerojatno što podcjenjujete vlastite čitatelje ili ne znam iz kojeg drugog razloga, jednostavno pojednostavljujete stvari, pa onda ove prve ljude koji imaju viziju zadržavanja kontinuiteta ovih uspjeha o kojima govorim, zovete Mamićevcima. A ove druge ljude zovete anti-Mamićevcima ili ne znam kako, nije ni važno. Međutim, činjenica je da svi mi koji ovdje sjedimo za stolom i članovi izvršnog odbora i nadzornog odbora smo u klub došli, ja prije 18 godina, na poziv Mirka Barišića. Pa možda bismo se trebali zvati Bariševći više nego Mamićevci. A ovi drugi, njih je doveo i nametnuo Zdravko Mamić, a oni su sada nekakvi borci za izbacivanje Zdravka Mamića iz kluba, iako Zdravka Mamića u klubu već nema 6 godina, iako Zdravko Mamić ovdje više nije niti po statutu, niti de jure, niti de facto čovjek koji upravlja klubom, a u tih 4 godine od kad njega nema postignuti su najveći uspjesi. To su činjenice. Pa sad možete nas i dalje zvati kako želite, ako vam je to tako draže. Ono što bih vam još želio reći je ovo. Svi ljudi koji su na skupštini zatražili smjenu člana uprave Kreše Antolića i koji su potpisali ovaj zahtjev koji je danas predan za održavanjem izvanredne sjednice, svi ti ljudi imaju samo jedan jedini motiv. Željeli vi to tako priznati ili ne željeli? Ali ja govorim istinu. Ne mogu govoriti u njihovo ime, ali obzirom da sam tako dugo u klubu, da ih poznam, da sam sa svima pojedinačno razgovarao i pitao, godinama već. Ti svi ljudi imaju jedan motiv. I najvažniji motiv. Jednostavno ne žele, ta većina skupštine, to su ljudi koji ne žele da klubom više upravlja loša kopija Zdravka Mamića.
I to je pravi motiv. Toga je njima dosta. A pogotovo ne žele da ta loša kopija Zdravka Mamića upravlja klubom svojim policijskim metodama i sličnim podmetanjima i spletkama. Toliko od mene za početak i molim vas da razlikujete ono što sam rekao kao predsjednik nadzornog odbora i ovo što sam rekao kao dugogodišnji dužnosnik kluba Miroslav Rožić.